Tijeko je još jedna maratonska sjednica Osječkog gradskog vijeća. Sjednicu su obilježili dolazak Branimira Glavaša, napis Jaroslava Pecnika o puzajućem fašizmu te obračun predsjednika gradskog vijeća Ante Đapića s Gogom i vijećnička pitanja Osijeku kao europskoj prijestolnici kulture, poskupljenju usluga gradskog prijevoza i odlagalištu otpada na Lončarici. Najviše pozornosti privukao je materijal koji je vijećnicima i novinarima podijelio gradski vijećnik na listi Hrvatskih laborista Jaroslav Pecnik, u kojemu upozorava da se u gradu događa puzajuća fašizacija u prigodi donošenja deklaracije o poštovanju i zaštiti dostojanstva građana Osijeka. Filip Glavaš to je nazvao pamfletom zbog kojeg će Pecnika kazneno prijaviti jer iznosi neistine, te najavio da će na navode osobno odgovoriti Branimir Glavaš koji se i pojavio na sjednici. U organizaciji koordinacije udruga branitelja i stradalnika Domovinskog rata Osječko-baranjske županije u Osijeku je održana tematska tribina pod nazivom Aktualni braniteljski sat. Na tribini se za konkretna pitanja hrvatskih branitelja na raspolaganje stavili predstavnici Ministarstva branitelja područne jedinice Osijek te Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje kao i Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područnog ureda Osijek. U siječnju 2015. godine na području Osječko-baranjske županije službeno je registrirano 3248 nezaposlenih hrvatskih branitelja, što je samo jedan iz lepeze statusnih problema koji muče ovaj socijalno osjetljiv dio populacije. Branitelji se nadaju kako će uspjeti u nastojanjima zaštite svojih prava u najavljenim novim zakonskim rješenjima. U Osijeku je održana prva od radionica u okviru projekta o socijalnom dijalogu koji organiziraju Hrvatska udruga poslodavaca i Samostalni savez sindikata Hrvatske. Socijalni partneri su svjesni istaknutoj potrebe jačanja bipartitnih odnosa i suradnje kao i stjecanja znanja o europskom socijalnom dijalogu. Tijekom radionice predstavljeni su i primjeri dobre prakse s područja bipartizma, a svoje iskustva iznijeli su predstavnici Njemačke i Slovenske udruge poslodavaca. Radionica je dio projekta Bipartizam kao alat uspjeha koji je financiran sredstvima Europskog socijalnog fonda. Posjetiteljima glavne osječke tržnice danas u okviru Zelenog četvrtka predstavio vlasnik ekološkog poljoprivrednog gospodarstva Ivan Pelin i to s prerađevinama od jabuka i krušaka. Osim već uobičajenih sokova, u hladno jutro posjetitelji su imali priliku ugrijati se pikantnom voćnom juhom te uživati u egzotičnom čatni umaku. Zanimljivo je kako ekoproizvođač iz ove priče 90% svojih kupaca pronalazi na istarskom području jer, kako kaže, proizvoda od jabuka i krušaka na istoku Hrvatske ne manjka. Iako su upravo voćne prerađevine iz ekološkog uzgoja iznimno cijenjen proizvod na stranom tržištu, potencijal za sada, nažalost, nije iskorišten. Inspekcija Europske rukometne federacije boravila je u Našicama te nakon tehničkog pregleda donijela odluku kako se utakmica Nexea u skupinama Kupa EHF-a mogu igrati u Našičkoj sportskoj dvorani. Rezultat je to ulaganja rukometnog kluba Nexe u novi semafor, montažne tribine i svlačionice kako bi u Našicama mogli igrati domaće međunarodne utakmice. Prva prilika za domaćinstvo u Kupu EHF-a bit će 21. veljače kada Nexe u drugom kolu Europske lige dočekuje njemački Melsungen. Našičani već 13. veljače u susretu prvog kola ovog europskog natjecanja gostuju u Mađarskoj kod momčadi Balaton Furedi. Našičani se nadaju kako bi mogli dobiti zeleno svjetlo i za domaćinstvo susretima SEHA lige u svom gradu umjesto kao do sada u Osijeku. Sutra se u cijeloj zemlji, ponajviše u Slavoniji i Dalmaciji, očekuje pretežno sunčano vrijeme. U noći i ujutro u unutrašnjosti mjestimice su mogući niski oblaci, te kasnije magla koja može biti dugotrajnija. Vjetar slab. Najniža jutarnja temperatura uglavnom od -6 do -1, u Slavoniji oko -3, a najviša dnevna između 2 i 7. U Slavoniji će se kretati oko 6 stupnjeva Celzijevih.